Dakle, ja bih istaknuo da ova tema i reguliranje ove teme je nešto što postoji u jako dosta država i Europske unije i Vijeća Europe i šire. Mi smo i radili komparativni prikaz temeljem analize Europskog suda za ljudska prava koji je analizirao 30 država na ovu temu, dakle to je zapravo neovlašteno davanje sadržaja dokaznih i istražnih radnji. Od tih 30 država, 23 države sankcioniraju sve koji odaju informaciju, pa i novina. Dakle, 23 od 30 koji su oni analizirali, dakle to su mahom države Vijeća Europe, ali tu je i Sjedinjene Američke Države. 7 država sankcionira samo sudionike u postupku. Dakle, mi smo se odlučili za ovaj manje restriktivan sustav, odnosno uređenje, koji sankcionira samo sudionike kaznenog postupka i tu smo ih jasno naveli u odredbi koja je u kaznenom zakonu, prijedlogu izmjena kaznenog zakona, dakle tu smo naveli tko su sudionici kaznenog postupka. Sve s ciljem da jasno pokažemo da novinari nisu ti koji će biti sankcionirani zbog neovlaštenog odavanja sadržaja dokaznih izvidnih radnji. Dakle, to su državni odvjetnici, to su suci, to su okrivljenici, to su vještaci, svjedoci, tumači, dakle, to su osobe koje će biti obuhvaćene ovim kaznenim djelima. Dakle, nama nije nipošto bio cilj ovdje obuhvatiti novinare, što smo zapravo jasno pokazali kroz ovakvu definiciju zakonske odredbe. A kažem, postoje države koji su i restriktivnije, države Europske unije, koji zapravo obuhvaćaju i novinare. Dakle, mi smo isključili iz ove definicije što se vide i novinare.